Dobar vam dan, hvaljeni Isus i Marija, poštovani gledatelji emisije In Familia Dei. Razmišljala sam o tome koga ugostiti u ovom izdanju emisije na staru godinu i kako je Duh Sveti zapuhao, tako se zaustavio na jednom prekrasnom bračnom paru Foretić, inače roditeljima četvoro djece. I dok sam ih kontaktirala i zamolila za gostovanje, onda sam se sjetila kako svi moji gosti koji uistinu se trude živjeti život s Bogom i onda imaju onu jednu istinsku poniznost, uvijek govore pa nismo mi neki primjer, nismo mi tu da nešto govorimo drugima što trebaju živjeti, ali činjenica jest da svi ti ljudi, evo spomenula sam, uistinu žive s Bogom i to se u njihovim životima osjete i to uvijek može biti dobar poticaj svima nama za neke dobre promjene u našem životu. I zato mi je drago da u studiju imam naše današnje goste, Ivana i Filip Foretić. Hvaljeni Isus i Marija, dobrodošli. Uvijek, hvala. Hvala bio. Evo, jedan od razloga zašto sam vas pozvala, Ivana, je i vaš članak koji ste objavili na nekoliko portala koji me baš duboko dirnuo, a govori o tome, o tim novogodišnjim odlukama koje vrlo često krivo doživljavamo i krivo shvaćamo. Naime, evo, taj prijelaz iz stare u novu kalendarsku godinu je zapravo jedna dobra stvar za nas, jer imamo osjećaj da ostavljamo nešto iza sebe, nešto što je staro i da okrećemo jednu novu stranicu. Međutim, te odluke su vrlo često mnogo i ne baš previše plodonosne za naš život i vrlo brzo od njih odustanemo. Vi ste stavili naglasak na neke drugačije odluke u našem životu koje, evo, možemo donijeti. Pa mislim da je tu najveći utjecaj na mene imala činjenica što sam ja majka. Sve te novogodišnje odluke, ako se uopće tako mogu nazvati, su bile proizvod druženja sa četvero male djece i cijeli članak je bio u biti o tome da djeca mene uče što znači živjeti i što znači koračati prema svetosti. Nekad smo, kako da kažem, zaslijepeni sa nekim svjetovnim stvarima i počnemo brinuti o onome 10 načina kako, ne znam, izgubiti toliko i toliko kila, 7 načina kako nositi ovu suknju, 10 načina kako prestati pušiti itd. Ali nova godina zapravo je podsjetnik i za nas i za našu djecu da je svaki dan zapravo jedna nova godina u Božjim očima. Svaki dan je prilika za novi početak. Nama katolicima je tu zapravo od velike važnosti zagrljaj i blažene djevice Marije, Bogorodice koja se slavi prvi dan nove godine i onako djeci uvijek objašnjavamo kako je zapravo ulazak u novu godinu jedan veliki zagrljaj Majci Božje. Znači s njom početi korake prema Isusu i ono što želimo i mi i naša djeca. A naravno djeca u tome daju nama odraslima lekcije više nego mi njima. Filipe, evo, otkad ste postali roditelji četvoro djece, pa možda čak i prije iz troje, iz dvoje, možda nema čovjek toliko vremena za ove neke druge stvari koje mu hrane dušu, poput duhovnih obnova, da kako da obiteljska molitva postoji u vašem životu. Međutim, evo, djeca vas uistinu nekad znaju sa svojim nekim komentarima i svojim doživljajem Boga duhovno obnoviti. I to bude prava jedna mala obiteljska duhovna obnova. Tako. Što vam je nekako najupečatljiviji trenutak? Nešto što ćete pamtiti, evo, što ste naučili od svoje djece? Pa evo, ja moram priznati kad ovako svjedočim mladima i općenito recimo, koji žele postati otac ili majka i tako dalje, onda uvijek govorim kako u stvari djeca, to sam zadnje spoznao ovako tokom ove godine, bilo kako djeca svoju duhovnu stvarnost i Isusa, dakle svece, Majku Božju, to samo rođenje, sve u Bibliji praktički što mi, evo Ivana sa njima doma, a onda ja isto podržavam naravno to kad sam isto doma i tako dalje. Dakle, sve to, sva ta duhovnu stvarnost oni jako lako prihvate. I zanimljivo je, recimo, to smo mi baš primijetili na našoj djeci, ja vjerujem da je tako sva djeca, svako dijete dakle, na svijetu, kada recimo gledaju nekakav crtić koji su sa izmišljenim nekakvim likovima, imaju hrpu pod pitanja, a kako on sad može puštati vatru, a kako on sad može ovo. Dok recimo kad njemu kažeš da je Isus uskrsnuo, njemu je to apsolutno normalno i zanimljivo je u stvari u tim velikim tajnama, istinama, dakle naše katoličke crkve, naše vjere, u stvari oni nemaju nekakva pod pitanja. To smo se baš iznenadili, evo. I onda recimo od naše djece znamo dobiti puno rečenica upravo takve vrste, ono, gdje te oni jednostavno obuzmu, dakle nekako ti baš kažu na način ono zašto sumnjaš kad je to tako normalno da je majka rodila Isusa i da je Isus sin Božji i recimo sad u ovo božićno vrijeme.
Tako da, evo, zadnje vrijeme baš nekako nam to, kad govorim ljudima, onda koliko u stvari je to upečatljivo baš meni, kako djeca to prihvate jako lako i kako u stvari djetinja vjera, što je Isus sam rekao u Bibliji, budite kao djeca, u stvari to znači. Dakle, mi ljudi odrasti uvijek sumnjamo u ono što je Bog napisao u Bibliji. Mi uvijek sumnjamo da li je to zaista tako značenje ili možda nekako preneseno značenje. Je li to baš Isus mislio, baš budite kod djeca ovako, budite kod djeca ili onako budite kod djeca? Ne, znači, direktno budite kod djeca, upravo znači to, nemojte sumnjati u Božju riječ, u to što ja jesam, ko ja jesam, jer ja jesam onaj koji jesam, ne? Nego prihvatite tu vjeru kao djeca. Potpuno iskreno, jednostavno i u povjerenju. Evo, mi ćemo pokušati u ovoj emisiji dati jedan dobar poticaj za neke možda buduće odluke u novoj 2018. godini, a temeljit ćemo ih i na ovim nekim katehezama koje su vaša djeca poklonila vama. Između ostalog, evo sad kad je vaš suprug pričao o tome kako se gledaju crtići, zanimljivo je poimanje vaše djece superjunaka i poveznicu koju su oni napravili s time, pa evo molim vas da to podijelite s nama. Naš najstariji sin baš onako traži nekakav uzor u životu. Vidim da je jako vezan za supruga i on mu je ono, tata mu je apsolutno super, on je njegov super junak. Ali nekako od kada je bio malen, mi smo baš doziramo crtiće, ne dajmo im baš, iako dajmo, to su nekakve određene tematike probrani. Međutim, dijete se u parkovima susreće sa drugom djecom i onda kaže, pa mama, Spider-Man se može penjati visoko. Ma dobro, on je izmišljeni lik i može. Superman može letit, mama. Ha, dobro, može, evo, i on je isto izmišljeni lik. Jednoga dana dijete ti dođe i kaže, nakon slušanja riječi Bože, kaže, mama, pa Isus je mogao hodat po vodi, pretvarat vodu u vino, izliječio je ljude, on je najveći super junak od svih. Ja kažem, da, on je najveći super junak i super junak nad super junacima. I budući da on imao faze u kojem je u svakom tom promatranju nekog super junaka htio imati nekakvu stvar koja bi ga podsjećala na njega, za Supermana plašt, za Spidermana nekakvu mrežu i tako dalje. Trebamo nešto opipljivo da bude kao Isus. I onda sam ga uhvatila kako gleda u križ, onako zamišljeno, gleda šta bi. On uvijek ovako, imam ideju. I u ormar, i po plahte, i zamotao se i rekao, ja želim biti kao Isus. I to je ono, nekome će to sa strane zvučati, ono, dijete, ono, šta radi, ali to je dijete iz onog iskrenog, ono, želim biti kao ti. Ti si taj, ono, nad svima kralj, najjači od svih super junaka i želim tebe slijediti. Ti si me najviše fascinirao i ti si iskren i postojiš. To je njega, ono, povelo. Pa ja mislim da je zapravo to jedna velika stvar i za vas kao roditelje, možda posebno i za vas, Filipe. Mislim da je nekako puno bolje da dijete uz jednu figuru oca koji uljeva sigurnost, koji daje ljubav, ima još jedan viši cilj, još jedan viši uzor od toga i vama malo nekako lakše, bude lakše. Mogu ja pogriješiti. Pa je. Recimo, zanimljivo ovo što se nadržim na Ivanu i onda je moja supruga, kako ona ima taj tih dana za te stvari, članke i tako da. Onda je ona našla jednu sliku, kad smo mi tak pričali o to kak Isus super junak, najveći od svih, onda je našla jednu sliku koja je nacrtana, naravno strip, gdje Isus priča, a dole oko njega sjede svi super junaci, ne znam, Batman, Superman, Spiderman i tako dalje, i slušaju ga, znaš. A Isus priča i gore, onda je ovako gore u oblačići gdje piše, ovako sam ja spasio svijet, znaš. I onda je to Benjaminu bilo onako to, wow, znači što on se njima priča? Onda mi rekli, pa on njima priča kako je on spasio svijet na svoj način. I onda vidiš, i neki dan smo mi nešto pričali ovako, zezali se nešto ovo ono, i onda je ono, nešto smo mi pričali, onda je rekao, tata, pogledaj onu sad sliku gore, i ona je pogledala, vidiš, on je njima pričao kako je on spasio svijet. I to se djetetu jako ureže, takve slike. Jer djeca, pogotovo kao mala i do nekakve srednje škole, njima je najpotrebnije što više slikovitog sadržaja pokazati. Odvesti ih na nekakvu kazališnu predstavu, slike im pokazivati, crtati s njima. Jer svi mi u osnovnoj školi, kad smo mi bili tako dalje, najviše se sjećamo tih slikovitih sadržaja,
koje onda jednostavno se urežu u nas i te slikovnice, isto recimo sve te slikovnice, Biblija za djecu, ovo ono, tisuće, moja Ivana jako voli knjige, onda imamo 1001 knjigu o tim slikovnice za ovako, onako, dobri pastir i to. Što je jako dobro, zato što njima jednostavno te slike ostaju i onda im se uređu, jednostavno to ih vodi kroz cijeli život i onda jako teško se izbaciti to iz glave. A i nama odraslima tako, isto kad nešto vidimo ili kad čujemo nešto, puno je jače kad se i vidi i prouči i tako, ne? Zato, sad kad ste govorili, baš zato je Isus i govorio u slikama. On je imao tu kreativnu stranu, puno izraženiju od ovog današnjeg modernog racionalnog čovjeka i znao je da su to slike koje ostaju, koje daju značenje, koje potiču. Ali htjela sam, evo, s obzirom da smo još uvijek u božićnom vremenu, spomenuti i ovo. Jedna me stvar posebno dirnula, a to je kad ste se vraćali s polnočke i kad su djeca s nestrpljenjem čekala te poklone, njihova prva reakcija kad su do tih poklona stigli? Pa to mi je jedna od slika koju ću vjerojatno pamtiti cijeli život i tako sam ja u biti napisala. Nije to bilo puno riječi, nego sam ja objašnjavala tu jednu situaciju, mislim, ono, kroz 20 redaka, koliko me se doimila, jer sam uspoređivala sa sobom. Mi smo nekako stariji, onako već malo osakačeni tim pogledom na svijet. Za ono djetinje uskraćeni smo za to. Mi imamo običaj u obitelji da kad se vratimo sa polnočke, da nam slavljenik ostavi zahvalu, mi pušamo tortu, svijećice na torti i tako dalje. Nakon polnočke zajedno svi pjevamo slavljeniku i tako, ali slavljenik kao zahvalu ostavi neke poklončiće, simbolično nešto, i on zna što nam treba. Svetom Nikoli pišemo pismo, ali Isusu ne pišemo jer on zna sve što nam treba, on je ipak naš Bog. I tako su djeca uvijek, ono, znaju da će na Božić dobiti nešto što baš jako žele. Ulazimo mi unutra, naravno djeca sve ispred nas, ono, mali nam je stan, 35 kvadrata, ali oni su, ono, svi nekako proguraju kroz taj hodnik i naravno popadaju jedan preko drugog. I pridižu se i njima prvo što pada na pamet nije pokloni, vidi koliko poklona, wow, čije i koje, nego te godine su se ustale i Dora se okrenula i rekla: Benjamine, Isus je bio ovdje. I to kad su zastali na trenutak, ono, ti gledaš, ono, ajde, pokloni, čekaju vas, dugo smo se trudili za njih i tako dalje. Onda si mislim, kako bi mi odrasli, ono, da ti neko kaže, gle, Isus je tamo, ti bi prvo, ne znam, vidio stvari koje trebaš, bili uzeo, ne znam, nekakav mobitel, pa ako padneš bi sigurno se malo i poslikao, joj, pao sam na putu, što nisam imao veću kondiciju, išao teretanu, ne znam, i tako dalje. Uvijek bi nekako sebe tu samo sažaljevao dok pada, što bi napravio cijeli bum od toga i zaboravio cilj kojim ideš. A i kad bi konačno došao na cilj, zaboravio bi da bi se da uopće došao po Isusa ili vidjeti nekog ko te spasio, nego, ono, bio bi nekako zaslijepljen sjajem tih poklona. Tako da me nekako ta slika ostala baš urezana. Evo, nisam čitala taj svoj članak, ne znam šta sam točno još opisala, ali ostala mi je baš urezana u pamćenje kao jedna velika lekcija koju sam naučila od svoje djece. Pa da, ali ono što je zapravo predivno jest da nisu vaša djeca posebna, mislim, sva su djeca posebna. Djeca uistinu imaju taj jedan dodir s duhovnim svijetom, s Bogom, na jedan iskren i nevin način. E sad, problem je samo, možemo li mi to primijetiti, možemo li mi zapravo te poruke koje nam djeca upućuju na taj svoj djetinji način prihvatiti. Evo, još jedna od situacija koja vam se dogodila, a to je kad ste molili, pa je Benjamin rekao da neće moliti. Ne znam, Filipe, ja se toga sjećate. Rekao je Benjamin da neće moliti zato što Bog ju onako zna. To je jedno povjerenje jer ne treba mu govoriti. Pa Bog čita naša srca. Bog sve mu je poznato. Sve naše. Pa gledajte, normalno je da djeca ovisi u kojoj su fazi, koliko godine imaju i tako dalje. Recimo, mi sad imamo od 6 do 7 mjeseci djecu svake 2 godine. Ne? I onda tačno vidiš u kojoj fazi su koji. Ne? Dakle, sad Dora, recimo, sad, dakle, u fazi 4 godine, u fazi ona još uvijek moli, ide na zbor, pjeva, to je njoj se super, on je to, i kao i curica, tako. Benjamin sad malo u fazi sa 6 godina je to kada mu se nešto ne da, kada ona, znaš, sad je to predškolska faza, ali i dalje to duboko povjerenje u Boga, to duboko, to što smo praktički mi roditelji, gledajte, mi jedino
Roditelji moraju djecu usaditi to povjerenje prema Bogu ili odnos prema sa Bogom ili šta meni Bog znači za moj život, za naš obiteljski život. Dakle, to je djeca, ipak svi smo mi naučili nekakvog duhovnika kako, šta znači molitva Oče naša. Recimo, meni je to bilo u životu najveća spoznaja, jedna od velikih spoznaja, to da molitva Oče naša je u stvari što je Isus rekao kako treba moliti, da to nije samo ono Oče naš koji jeste, nego da je svaka ta riječ da jednostavno ima svoju dubinu i da, na kojoj se može razmatrati, dakle, ako hoćeš dugi niz godina, jer ona je tu rečena iz Isusovih usta kako treba. Tako isto i sve ono što mi osjećamo prema Bogu u našem svakodnevnom životu, ja sam uvijek znao reći da Boga zanimaju naše najmanje sitnice, stvari s kojima se mi borimo. I jako je smiješno Boga smatrati, manje njemu sad ne treba govoriti ove nekakve, ne znam, to što nemam goriva, a moram doći do, ne znam, do X, a nema benzinske pumpe. Dakle, ako je meni sad u mojem životu to najveća tragedija, najveća strahota, onda je i to mom Bogu važno. I ti kad tako Boga smatraš da on tu zaista moj prijatelj i da je tu sjedi, pa tako i prema odnosu prema djeci i odgoju prema djeci i sve to, tako i ta tvoja djeca preuzmu tu sliku Boga od tebe. Naravno da ona nije uvijek najbolja i mi uvijek svi moramo svaki dan, evo i sad pričamo o novogodišnjim nekakvim, dakle, kako ću sljedeće godine. Dakle, mislim da je najveća kako ću sljedeće godine, kako ću svaki dan je to da svaki dan srušiš sliku o Bogu i da je napraviš nanovo kako je on danas. Jer Bog nije svaki dan isti. Bog je svaki dan drugačiji. Znači, Bog ne može biti jednak kao što sam ja ga doživljavao sada i kao dečko i kao moje dijete sada. Jer moj Bog je uvijek nov. Znači, Bog je nešto, on se rađa svakim danom, Božić. Svakim danom je Božić. Svaki dan je moj Bog novi Bog. I ja ne mogu sliku o Bogu zadržati i to nije dobro. I jedna od novogodišnjih, recimo, odluka moja, recimo, ove godine je takva da ću potruditi se svaki dan tog mog Boga spoznat kakav si ti danas Bože. Ne? Jer to je ono što tebe čini boljim vjernikom ili te čini da ideš napred u vjeri. Jel? I tako onda i djeca. Ne? Ma da, meni se zapravo čini da nije Bog toliko nov koliko je naša spoznaja zapravo uska i svakim danom kako učimo neke nove stvari o sebi, tako učimo i neke nove stvari o Bogu, ali moramo si to dopustiti ako se zadržimo na onome, kao što ste vi rekli, onda na onome što sada poznajemo, nikada nećemo pokušavati još više ga upoznati. I još jedna stvar, stepenica na tom putu je i molitva zahvale koju često zaboravljamo i često je možda potisnemo u drugi plan, posebno kad imamo nekih problema i poteškoća, pa vapimo. I drago mi je, Filipe, da ste ovo rekli, jer ljudi često znaju reći, pa šta će se Bog opterećivati s ovim mojim problemima, toliki pate, kršćani na Bliskom istoku i tako dalje, grozne su patnje i sad će se on opterećivati s ovim. Ali on želi sudjelovati u našem životu potpunosti i u tim našim nekim možda sitnicama, ali za nas su to velike stvari. Zato vam hvala na tome. Ivana, htjela sam vas pitati za tu molitvu zahvale i kako su vas isto djeca zapravo potaknula na jedan drugačiji vid doživljavanja te molitve zahvale. Djeca dok molimo uvijek imaju nekakve, kako da kažem, nove načine na koje nas iznenade. Evo, tako je bila ova molitva gdje Benjamin nije htio moliti pa je rekao da neće moliti. Pitali smo ga zašto. Zato što je dosta već da ga molimo jedno te isto i da već jednom počnemo vjerovati da je primio na znanje i da zahvalimo za to. A Dora je nekako u tome još osjetljivija i imam nekako osjećaj, evo baš prekućer je bila situacija gdje je onako ganula mog tatu koji onak nije baš čovjek od suza, kada smo imali zajednički ručak i tata je pitao hoćeš se ti pomoliti, ona je predvodila molitvu, na kraju rekla i hvala ti Isuse što imam obitelj. Da to iz dječjih usta tako nešto jednostavno može ono proizaći, to je nevjerojatno. Njih, suprug je spomenuo ovo što se tiče učenja malih stvari, njih te male stvari osvajaju kod Boga. To što, mada njega zanimaju ti moje problemi, te nekakve stvari, ja sam mislila da se on bavi nekakvim velikim stvarima i tako. Mi smo znali uloviti našu djecu i ja sam im govorila da isto tako neke male žrtve koje ne vole mogu prikazivati Bogu za nešto. I onda tako uhvatim evo, Benjamina kako ode u sobu. Bože, ja tako mrzim spremati ove igračke.
oh, dobro, dobro, evo, to je jedna žrtva. Iziđe van, no, o, bok, mama, ništa, ništa, sama sam ništa, ništa. Onako, nije se ništa dogodilo. I tako da vidim da djeca te neke male stvari radije čak primaju nego nekakve velike. A sada idemo nešto svečano, jer kad god ja naumim da radimo nešto svečano, nešto lijepo, ode nekako drugim smjerom. Obično kao majka treba isto se odvezati od svojih navezanosti, svojih želja, svojih nekakvih što ti misliš da je ispravan put da oni nauče vjeru. Na kraju ispadne da nekako evo, Bog to posloži da oni nauče na ovaj ili onaj način, možda ne na moj, nego na neki drugi. Dora je rekla, hvala ti Bože što si nam dao Isusa. Da, ja ne mogu vjerovati da je tako malo dijete izgovorilo takvu zapravo veliku stvarnost. Ona je tad bila još i jako malo. Da, tad imala dvije godine. Tri, vjerojatno. Svejedno je malo. Da, za što ćeš ti zahvaliti? I sad, hvala ti što imamo ovo, što imamo ono, onda drugi. Hvala ti za ovo. A Dora onako, hvala ti što se nam dao Isusa. Da, isto tako što je Dora jednom rekla. I ona je poklonila Mariju, dakle, kao plišanu Mariju, s kojom se naravno ne igra, nego se samo s njom spava po noći i da je čuva i tako dalje. I zanimljivo, recimo, kad je došla Marija, ona je se malo bojala mraka. I Marija, sad se, kad je Marija krenje, onda se uopće ne boji mraka. To je kao tako Dora, ne? I onda ti je znala jednom, Andrija je bacio, nešto je uzeo Mariju, on je malo, dvije godine dijete, onda je nešto Mariju zamazio, a onda je Dora rekla njemu, nemoj Andrija, ona mi je djevica. Ona je izletila djeca. Što je tako bilo smiješno. Nemoj ju bacati, ona mi je djevica. Kako ona nju drži posebno. Ona ju ne drži sa ostalim igračkama. Nego je to nije igračka. Ona nije ono da pije kavu. Nego ona stoji pored Jasuka i navečer se njoj moli i njom zagrli. Ona ju čuva od noćnih mora. Djete ono neki svoj način. Sve ono što mi njih učimo kroz dan. Na neki svoj način to baš oni intenzivno to proživljavaju. Oni pitaju zašto, ne znam, na HKR-u kad svira Anđeo Gospodnji, mi imamo alarm navijen u podne u 3 sata. U 3 sata častimo milosrđem, odnosno imamo sat milosrđa, u 12 sati molimo Anđeo Gospodnji. Ko to pjeva u 12 sati? Jer su to neki anđeli? Šta se radi u 12 sati na nebu? Jel oni sad svi pjevaju, stanu tamo sa stvarima koje rade? Ili, ja kažem, pa Boga se stalno slavi. To je, jo, ja bi tako htio ići raditi. Dobro, djete, polako samo. Da, to je isto jako zanimljivo. Recimo, sad, baš i danas, mislim da je Benjamin baš rekao kako je Gabriel navijestio dakle, Mariju. I onda kao drugi, kako se zove onaj anđeo sa mačem? Onda imaš anđeo sa mačem, onda je to njemu jako značajno. To kako su, danas me pitao, kako su anđeli znali kom treba navijestiti? Onda je rekao, pa te njima Bog rekao da, aha, te njima Bog. Uglavnom, šta je? Jako je zanimljivo, naravno, da naša djeca imaju normalno djetinjstvo. Mi nismo roditelji koji stalno sad njih pumpaju sa tim svim stvarima. To je jako bitno za naglasiti. Dakle, to bitno je da oni bitno je da oni sami, dakle, kad nešto pitaju, ti ćeš njima objasniti na način, objasnit ćeš im istinu. Objasnit ćeš ono što ti duboko u sebi osjećaš da je istina. I što si naučio, što si doživio, spoznao. Ne? Jer i onda vam jako djeca znaju dobro prepoznati kad je to istina ili kad ih muljaš. A kamoli ne u nekakvim tim duhovnim stvarima. Ako ti zaista ne misliš ono što ti njima govoriš, ta djeca sigurno ne mogu to tako upit kao djeca, kao neke stvari koje ti njima govoriš, razumijete. Ne? Tako da je to jako važno prema djeci biti iskren. I ako nešto nisi siguran, ako nešto nisi spoznao, ako nešto zaista u tebi je neka sumnja, bolje odi, riješi sa svojim Bogom i onda im reci šta je milosrđe, šta slavimo, kad slavimo. Jer ako tu nisi raskrstio sa sobom, onda možeš samo, ako i u ovom svijetu normalno možeš sablaziti čovjeka, a kamoli ne djecu, koja onda na jedan krivi način osjećaju i tako dalje. Ne, jer djeca su samo, razumiju srcem, ima ona dobra rečenica, djeca razumiju srcem. Da, nevjerojatno je kako nas Bog preko i djece potiče da budemo drugačiji ljudi, da budemo još bolji ljudi. Neke stvari se jednostavno prisilno, možda i bez naše volje odvijaju, ta spremnost na žrtvu, na odricanje, na netraženje ništa za uzvrat, jer ti djeca uistinu ne mogu ništa ponuditi, posebno kad su jako mala, a i poslije nekako uvijek imaju osjećaj da su roditelji tu, da moraju biti sve za njih i da jednostavno im ne moraju možda uzvraćati. Ali ono što mi je isto prekrasno, kad smo govorili o toj čistoj dječjoj duši, postoji još nešto što mi možda doživljavamo da je čudno,
čudesno, a zapravo je meni nekako jako normalno i prirodno, a to je neka dječja intuicija i dodir s duhovnim. Evo konkretno sad, ovo je samo jedan od primjera, u situacijama kad ste vi i ona bili trudni i kad vam je Benjamin znao reći prije još nego što ste znali uopće. Dakle, to je nevjerojatno kako djeca osjete i ne znam koju bi drugu riječ upotrijebila tu jednu duhovnu stvarnost. To je čudno u današnjem svijetu da ljudi govore joj, pas je osjetio da vlasnica ima ovu bolest, pas je osjetio, što vjerujem da je, jer psi imaju isto taj jedan pomoću njuha i tako dalje, različite načine na koje mogu nešto detektirati. A kad kažeš ovako nešto duhovno, ma daj djeca. Ono. Mi smo imali goste, tad smo imali dvoje djece, Benjamin imao 3 godine. I sad, ko su bili gosti, nisam sigurna, ali pred gostima je ovako me zagrlio oko struka i rekao je, mama, ma ja volim svog bracu. Ja kažem, pa kojeg bracu ti imaš Seku? Ma tu ovog ubuši, malog. I sad si ono, što si trudna? Nisam trudna, ne znam što dijete govori. I ovoga, i na kraju napraviš test i vidiš da si bio trudan. Mislim, to je ono, neke te stvari to ono frapiraju. I tek u nekakvim tim trenucima shvatiš, kako da kažem, da djeca ipak imaju tu neku čistoću. Ti njih misliš šta ću ja tebe naučiti, jer istine vjere i tako dalje. Ali djeca stvarno imaju puno toga ponuditi nama. Ponekad smo mi čak znali u tome, onako osluškujući pogotovo Benjamina koji nekako ima izoštren tu ljepotu vjere, smo ga znali onako slušati ono sa raširenim očima. On je rekao, ja sam sanjao gdje ćemo mi živjeti, kaže. A tad još smo tražili zemljište, ja kažem, pa gdje? Kaže on, ovako, bilo je ovako sve zeleno, puno drveća i jedna velika zelena je bila preko nas građevina, preko puta i ovako. I ono, gdje je to? Je li bilo lijepo? Prekrasno, najljepše mjesto. Ja, pa reci sine, pa gdje? I na kraju skužim da dijete gleda kroz prozor i sve što je preko puta. A mi ljudi, ono, puno situacija, onako, tražiš nekako isto znakove, onako, Bože, pretjerujem, ono, ok, dijete je još uvijek samo dijete. Koliko god, ono, oni su toliko duhovno jaki, ali i mašta im je beskonačna. I tako da mislim Bog da to nekako... Na da, Bogu hvala i mislim da to samo može biti dobro. A mi ljudi smo u biti u tom problematičenju, pod navodnicima, u tom tumačenju i tako dalje. Filipe, spomenula je Ivana da živite u stanu od 35 kvadrata, 6 vas je, vjerujem da ponekad vrijedi ona gdje čeljad nije bijesna, ni kuća nije tjesna, ali to je uistinu malen prostor. Evo, sad ste konačno u nekom procesu skućivanja, ili kako se to točno kaže. Kako nadvladate, evo, tu prostornu skučenost, da to tako lijepo kažem. Da. Pa gledajte, ja, dobro je to pitanje, pogotovo recimo sad, evo imamo ovih dana baš puno mladih ljudi se ženi, pa onda znamo, pa čujemo, pa malo nešto i kažemo, neki svoj savjet i tako dalje. Pa volio bi isto tako tu možda mladiće koji se hoće oženiti ili imati djecu i tako dalje, pa možda će im ovo značiti u životu. Bitno je u braku, kad uđeš u brak, bitno je biti ponizan. Dakle, Ivana i ja smo, evo, hvala Bogu da smo tad to osjetili i da smo imali tu mogućnost, a i koje nema. Dakle, mi smo bili ponizni, rekli smo idemo, tamo nam se taj gajbica naša se otvorila mogućnost da tamo krenemo sa životom. Nije bilo ništa hoh, nije bilo ništa specijalno. Je ok, Zagreb, ali nismo mi sad ciljali nekakve velike, mada u to vrijeme kad se ženi moraš imati društvo, ti kaže moraš imati auto, posao, kuću, gdje ćeš živjeti, šta nemaš ovo. Mi nismo ništa imali, mi smo bili ponizni i išli smo tamo. I to svima kažem, na početku života budite ponizni. Bitni ste vas dvoje, bitno je što vi hoćete u životu, što smo mi htjeli u životu postići. Htjeli smo se u brak nakon 6 godina veze, htjeli smo brak, obitelj i stvoriti nekakav naš svijet. U tom času je tamo smo vidjeli, tamo možemo krenuti. Naravno da to kretanje već se produžilo na 7 godina. Zašto? Zato što u tom periodu 7 godina dolaze djeca, profiliraš se prvo kao roditelj, u poslovnom svijetu se profiliraš ja kao poslovni čovjek, Ivana isto tako kao poslovna žena ili kao majka. Odlučuješ šta ti je važno u životu, gdje hoćeš krenuti, je li ti važna djeca ili karijera i tako dalje. I onda u tom periodu moliš za to i tako dalje. Onda jednostavno profiliraš se u kojem ti vrsti objekta hoćeš živjeti. Hoćeš li živjeti u kući ili stanu na 50. katu ili
kakav ti je feeling, ne? I zato je jako bitno za mlade obitelji, upravo suprotno nego što svijet govori, da moraš odmah imati sve. Ne. Bolje je imaš samo vas dvoje, Bog i vas dvoje kao što je u vezi i krenite tako da i nekako vidite gdje ćete nekako Bog poslati. Znači, nekad se dogodi da neki ljudi ne mogu imati djecu. A Bog možda tebe šalje baš u nekom drugom smjeru. Pa zato, znači, a mi nekako ljudi uvijek imamo nekakve jasne postavke, moraš biti tak, jer tak društvo govori, svi ti govore, pa malo i malo i ovo duhovno društvo, što hoću reći, isto ima nekakve jasne, sve mora biti savršeno u životu, ne mora. I mi smo već 7 godina u tom malom stanu i sad smo, evo, konačno nam je Bog, taman kad je došlo vrijeme, nam je Bog dao i kredit, i APN, i financijsku mogućnost da to dignemo bez nekakve velike pompe ili bez nekakve velikih stvari, što isto osjećamo kao nekakav blagoslov. Jer sve u životu što je čovjek, ja sam uvijek ovako u životu, evo Ivana, ja smo nekako ovako nastupali. Kada ti nešto u životu treba, neka kada je to nekakav moj hir, nego kada nešto u životu treba za dobrobit obitelji, djece, nešto, Bog će ti dati mogućnost kako ćeš to ostvariti. Ali ako je tu nekakav hir, recimo kad smo kupovali auto, mi smo ovako sad malo možda i privatni na emisiji, ali nema veze. Kad smo kupovali auto, ja sam mogao kupiti, ne znam, nekakav skupi auto sa 7 sjedala. Ali osjetio sam u tom trenutku da je to moj hir. Dakle, nije to potreba, nego da će me to učiniti u društvu u kojem se krećem kao, vidiš, sad ja mogu i to. I onda sam se odlučio na nekako malo isti kvalitetu auta, ali možda nekakav malo manju marku. I sebe sam možda u tom času kao jednog muža, kao jednog tatu pobjedio. Tako je i sa Ivanom, tako je i sa hrpu stvari drugih. Pa evo, konačno i živite tako u malom stanu. Što ne znači da sad kad radimo kuću, opet će biti tu poniznost. Hoćeš li, sad mi hoćemo nekakav hoh, ne znam šta. Opet će biti ono koliko mi možemo. I Bog će blagosloviti. Evo, Bog je dao sada da smo krenuli. I evo, sad smo konačno pred prvom dekom. I eto. I nek bude kako Bog hoće. Da, ma zapravo čovjek kad živi s Bogom, onda uistinu može se nekako odmaknuti od svog života i vidjeti da Bog zapravo vodi. Kad mu se daje mogućnost da to čini, on to uistinu čini. On neće ugrožavati našu slobodu, već zapravo kad mu se daje otvorene ruke, on onda djeluje. Međutim, to ne znači da nema teških trenutaka. To ne znači da se i sami niste suočavali s time, evo, kako ćemo. Ali me baš sada recimo u kontekstu tog stana konkretno zanima, Ivana, jesu li vam vaši prijatelji prigovarali što ste otvoreni životu, a živite zapravo u uvjetima koji možda nisu baš za toliko djece, jer su vam govorili da možda, evo, ne donosite racionalne odluke? Pa svaki čovjek ima neki svoj standard po kojem i svoje mišljenje koliki bi drugi ljudi trebali imati djece. Kao što ljudima koji nemaju djece, parovima koji nemaju djece, selo predbacuje, ne znajući da je možda netko od njih neplodan, tako ljudi ne znaju situaciju koja su iza naših vrata. Iza naših vrata je jedna velika ljubav prema djeci i veliko povjerenje u Boga. Ja vjerujem da, jednom sam čula jednu lijepu misao, Katarina Matijac je to rekla i to mi je onako ostalo isto urezano, da je otvoreno životu kao skok padobranom. Skočiti u povjerenje i otvoriti padobran i Bog će se pobrinuti za to. Nisam nikad išla, ni suprug i ja, u to uludo, ono što ljudi kažu, joj, kao cigani, ne znam, ružne svakakve usporede, da je dobivate djecu samo zbog toga, toga i toga. Meni to nikad nije bilo na pameti. Prostor nam je smetao toliko, zapravo ne toliko prostor, nego to što smo na četvrtom katu bez lifta, što ne mogu djeca toliko često van. Ja kad sam trudna, u 9. mjesecu trudnoće, teško je izići sa djecom van, gore, dolje, netko mora na WC, zaboravio bočicu, kapu, šalovo, ono. To je ono što me u biti više žulja. Ali ovako mogu reći da je stvorilo jednu prisnost. Ja sam odrasla u obitelji sa, nas isto bilo petero djece, sedmero, sa roditeljima u stanu 40 kvadrata. I uvijek sam mislila, joj Bože, tako želim imati svoju sobu. Samo želim jednom u životu imati svoju sobu. Da ne moram slušati brata 14 godina mlađe kako plače po noći, onda ova uči za prijemni, ja za faks. Međutim, s dobrom organizacijom sve se može. Najmlađi su uvijek pisali prvi
domaće zadaće, jer su prvi morali ići spavati, tako da sam ja uvijek zadaće i učila na večer kasno. Ili sam na krevetu učila, ali si ti uvijek znao kad ko dolazi kući, u kojem stanju dolazi kući, s kim se druži, s kim se dopisuje, s kim je razgovara na telefon. Ne zato što si htio, nego si jednostavno bio primoran. Primoran. Isto tako pomaganje kućanskim poslovima. Ujutro nije bilo, ovaj se izležava do podne, ovaj radi. Jednostavno te probudi usisavač. Neke stvari, mogu reći da su to i dobitak. I vidim kod naše djece, njima je tako drago po noći kad oni dođu k nama pred jutro u krevet, kad smo svi zajedno, dotapkaju i sve čuju, vide, joj, mama, ja te nisam čula ujutro, ja sam te vidjela. Sve su nekako, hoće biti što bliže nama. I pokušavam shvatiti tu situaciju u kojoj se trenutno nalazimo kao jedan veliki blagoslov, što mislim da je. Ima trenutaka kad je užasno teško, kada drugi ljudi imaju nekakve predrasude. Međutim, ta predrasuda će po njihovom onda brzo nestati kad se preselimo, ne znam, u kuću od 160 kvadrata. Koliko je onda norma? Nekako ono, da, moram se raspitat. Ali nekako, kako da kažem, mi ne smijemo gledati pod tim očima svijeta, niti nas to smije dirati. Otvoreno nam rijetko ljudi kažu, rijetko stvarno, ali da ružno govori, gledaju ispod oka, toga će uvijek biti za sve. Pa ne, u stvari kako ljudi mogu uvijek, mi ljudi možemo kukati uvijek za sve. Dakle, ti u svakom, i ona, ja ste to znali često priče, kao ovako vidimo taj mali stan, pa to sve na svemu, ono, znaš, pa knjige na ovome. Dakle, šta je stvar? Možeš, u ovom času možeš naći 1000 varijanti, mi je sad u studiju, možemo naći 1000 varijanti za što možemo kukati. Ne? Samo je pitanje da li je to moja odluka, da ja sad želim, evo, konačno u novoj godini, kukat za sve što mi se u životu događa ili želim prihvatiti nešto i gledat šta je tu Bog htio tu reći sad mojim sad stanjem u životu. Isto tako sa bolesti, isto tako sa, recimo, naše djeca. Kad se jedno razboli, svi su bolesni u roku od jednog dana. Dakle, pa četvoro djece se, evo, sad smo neki dan imali tjedan dana, četvoro djece, 39 temperaturu. Dakle, to je jednostavno tako. I sad čovjek može stalno proklinjati Boga ili jednostavno reći ok, tak je. Mislim, sve na nama je stvar, ne? Tako da mislim da ja sam više radim, ja dođem popodne pola šest doma, Ivana je s njima doma, dakle, cijeli dan i njoj je sigurno tu teže biti u 35 kvadrata nego što je meni, možda na večer, ali ono što sam ja, što je teško, prvo to je četvrti kat, gdje jednostavno ti s djecom moraš, primoran si ići van s djecom, dođeš umoran doma, onda ideš s njima van, još ono, tamo ih onda čuvaš dva sata u parku. To je ta kvaliteta života za našu djecu i nije tako lijepa u tako maloj prostoru, na tom četvrtom katu bez lifta. O tom se radi. Ne više u tome što je tamo sad usko, sad spava u jednom velikom krevetu, nego više u onom času njima treba zrak, njima treba trčanje, njima treba igra. I upravo ono što smo isto znali, Ivana, ja reći mladima, to je da mojoj djeci sad treba dvorište. Dakle, zašto kredit? Ljudima se nam znači počitati. Pa kaj ste vi normalni, sedite u neki kredit, dižete kredit. U današnje vrijeme, što se ne bojite ovo ono. Gle, mi to dižemo iz ljubavi prema djeci, iz ljubavi prema našem životu, konkretno braku i nekakvu zamišljenju gdje hoćemo tu našu obitelj voditi. I u sadašnjem trenutku, naravno da je bolje štediti 20 godina za nešto i onda platiti jedno bez kredita. I naravno da će ti rob 25 godina. Ali sada treba Benjaminu vani da se igra 8 sati dnevno. Dakle, a to mi ne možemo njemu priuštiti gore na četvrtom katu, osim da ide u vrtić, što opet nije super kvaliteta života. Bolje da je doma s mamom. Tako kažem, evo, o tom se samo radi. Ne? Sad kad je vaš suprug pričao o bolestima, onda sam se sjetila još jedne stvari, ne morate na to odgovoriti, bilo bi mi drago da ipak odgovorite, a to je, evo, u trudnoćama ste se suočavali sa brojnim mogućim dijagnozama vaše djece. S obzirom da znam, evo, slušala sam i svjedočanstva nekih ljudi koji su imali jedan stav prema abortusu, međutim, u trenutku dok se njima osobno događala takva situacija, odnosno jedna prijetnja da dijete ima neku određenu bolest, da su im se svi njihovi stavovi poljuljali. Pa bi evo voljela da posvjedočite što se u vama događalo i kako ste se s tim nosili? Pa, puno emocija.
prvenstveno je ono, ja sam žena i još kad sam trudna, kod mene je to ono, Filip je tu dosta bio, ono, mogu reći, tu neka stijena, oslonac koji je bio glas razuma. Naravno, nikad mi nije palo na pamet naudi djetetu, međutim, ono, zašto Bože ja, o Bože, i tako dalje, ono, uvijek je to tu bilo prisutno. Nekako, svaki put kad sam ostala trudna, 4 puta sam, evo, iznijela trudnoću, svaki put nešto. Ono, taman se krene nekako bezbrižno. Ja sam zahvalna svom doktoru, evo što je čak tu prvu dijagnozu skrivao od mene, jer ništa se nije moglo napraviti. Skrivao je zato što se bojao da od stresa vjerojatno nešto ne bude djetetu i tako dalje. Ja sam za to saznala tek u 7. ili 8. mjesecu trudnoće i on je to meni objasnio, vrlo staloženo i mirno. Međutim, ona je osjećaj ono, pa Bože, šta? Ono, sve hraniš se kako treba, piješ puno vode, šećeš, sve ono popeje su, pogotovo prva trudnoća i na kraju je ovo tako. Isplaćem u jednom danu, o Bože, ako treba biti tako, neka bude tako. Ok, dobro, i rodi se dijete, evo koje je zaista bilo manje od ostale djece, ali ne i maleno. I mislim si, dobro, to je za prvu to. Međutim, kad je došla druga trudnoća, je sumnja na Down sindrom koja je bila jako velika, čak 75%. Onda ono, to je još uvijek dijete, dođe ti. I ti to znaš. I tad sam počela više razumjeti žene koje zapravo nisu u vjeri zašto prolaze neke teške trenutke. One u tom trenutku zapravo nisi sav svoj. I po nekim standardima svijeta ti počneš razmišljati ono, pa šta je ovo, šta sam krivo. Odmah za sebe sam li ja nešto krivo napravila, nešto krivo se, ne znam, čuvala, neki stvari i tako dalje. I ništa, opet, tad su nam rekli da je to dječak. I mi smo ja sam opet u jednom danu isplakala sve što sam imala i rekla sam, ok, Bože, evo dijete sa Down sindromom, neka bude tvoja volja ako treba, još uvijek je to dijete, naše dijete, mi ga volimo, ono je željeno i voljeno. I dijete se rodilo bez Down sindroma i još se rodila djevojčica, a ne dječak. Tako da je tu bila još nekako ono, wow, nismo na to računali i tako dalje. Onda sa Andrijom, Andrija ima isto tako krvarenje u mozgu, pri samom kraju trudnoće i tako dalje, teško krvarenje koji su rekli da će ostaviti trajne posljedice sa 3. na 4. stupanj, da će kasnije prohodati i tako dalje. I to je isto ono, možda sam trebala više mirovati jer sam mirovala tu trudnoću. Možda... Da, imao je rupu na srcu, da, dobro, to mi zaboravamo. I nekako, čovjek bi rekao, meni kad sam došla drugi put nakon svega što sam prošla, imala sam još nakon prvog poroda neke probleme, onda mi je došla babica mi je rekla, ja se sjećam vas, vi ste tu bili prije nešto manje 2 godine. Nisam mislila da ćete uopće htjeti ostati trudni. I to je ono, u tom trenutku mislim da kad rodiš dijete da je to bitno ohrabriti ženu. To je to. Ja sam se zezala kad sam rekla, ma ne bojim se ja, pa ne puca grom 2 puta u isto mjesto. Mislim, kako ćeš čovjeku koji nije duhovan reći nego šalom, evo. Neće, ma neće. I bilo je dobro. I 3. put je bilo dobro. I Bog me blagoslovio nekako zdravom djecom i lijepim porodima. Lijepim u smislu da je sve prošlo nekako pod opipljivim prisutstvom Svevišnjega. Na to mislim. Svaki porod, molim, mislim, tu ne možemo toga pobjeći. Ali ovoga... Nekako taj, nakon 3. poroda sam mislila, ok, evo, sad ću sve napraviti, posvetit ću se djetetu. Mi smo svako svoje dijete, čekali smo da se ja oporavim jer ja sam isto imala nekakve malo komplikacije. I rekli smo, Bože, evo, mi smo otvoreni životu, vjerujemo ti. Ja znam da meni Bog neće poslati dijete kad sam ja ono, ako ja ne mogu nešto iznijeti. Ili ako neću moći, daće mi snage da iznesem. I evo, zbilja je tako prošlo neko vrijeme, ono kad je sve nekako sjelo na svoje mjesto, ostala sam 4. put trudna i evo, šta je sad štitnjač? Nekako svaki put, to nisu sad neke stvari, neko će reći, joj dobro, ima i gorih problema, zaista ima. Ali hoću reći da je trudnicama u tom trenutku bitno pružiti podršku i ono, bit će sve u redu. Što god da je, dijete je bez mozga, ok, to je još uvijek tvoje dijete. Ok, dijete ima rupu na srcu i krvarenje u mozgu, to je još uvijek tvoje dijete. Dijete ima Down sindrom, to je još uvijek tvoje dijete. Dijete nema jednu arteriju u pupčanoj vrpci, što je nama bilo to. Još uvijek tvoje dijete. I sva su nam djeca, evo sada, zdrava. I u biti jedna važna lekcija izišla iz toga da nije zdravlje sve. Zdravlje, ono, ljudi kažu samo neke zdravlja i sad isto za Novu godinu. Želim ti puno sreće, zdravlja, ljubavi.
to je sve prolazno. Nekako i ovo što smo pričali, stanu i malo, ono, kad se izdigneš iz svih tih situacija i problema, ti si samo ono putnik ovdje na ovom, svijetu. Ono, sve će to proći, ono, Bog ostaje, prema njemu idemo. I nekako ove sve stvari su iz te perspektive ptiće, tako sitne i male. A naše zajedništvo i ljubav koju smo dali našoj djeci i ono što ja kažem, ovo je, bit majka je najvažniji posao na svijetu zato što ti, preko tebe ide formiranje savjesti po Božjem naumu tvoje djece. I ako to uspijemo u onom nekom malom segmentu, ok, evo, to je, tu je ta ona misija, ono, dobar sam boj bio, trku završio, kako kaže Sveti Pavao, ja želim samo to na kraju života, evo, imati na umu. Filipe, sad kad je vaša supruga spomenula tu vašu podršku, to sam već čula često od bračnih parova, da kad je žena onako najranjivija i kad prolazi neke teške trenutke, odnosno oboje prolaze, ali žena to možda se na njoj nekako više vidi, da je strašno važno baš ta potpora onog drugog supružnika i to u pravilu bude muž, jer nekako imate, Bog vam je dao tu neku snagu koja žena možda pod emocijama nema. Evo, možda ohrabriti supruge da tad kad je žena najranjivija i kad je najslabija, da onda treba izvući onu neku, molit Boga za onu neku nadljudsku snagu, biti tu za oboje. Da. Pa gledajte, ono, u stvari, opet što smo na početku govorili, sav tvoj ponašanje u braku, obitelji, prema ženi, prema nekakvim tajnama ili nekakvim teškim trenucima, izlazi iz tvog odnosa prema Bogu. Dakle, ako je tvoj odnos prema Bogu iskren, ako si ti sa njime naučio razgovarati i doživljavati ga, kao što smo rekli, kao što sam rekao na početku, da njega zanimaju sve tvoje najveće radosti, najteži trenuci, najmanji trenuci, ako je on tvoj prijatelj. I onda ćeš ti tog svog prijatelja nositi sa sobom svugdje. I u brak, prema ženi, i na svoj posao, i djeci. U ovom situaciji kad je bila Ivana, ona je zaista jedan dan, ja mogu posvjedočiti iskreno, jedan dan je trajao plać Ivanin. Moj plać nije trajao zato što nisam imao takav osjećaj možda kao Ivana u tom trenutku, ali onda u tom trenutku ti jednostavno doneseš supruzi tog tvog Isusa, znači tvog prijatelja, i kažeš, a to je i tvoj isto prijatelj. I to je iznesen napred. I mislim da je tu jako važno, opet što smo rekli, to kuhanje. Dakle, dijete koje je bolesno, to je i dalje dijete. Ali zašto u tom trenutku ne tražiti od Boga nekakvu veću zadaću, nekakvu veću, wow, ti sad od mene hoćeš da ja budem takav roditelj. Nego uvijek svi govore zašto. Zato što nas svijet govori da to nije normalno, da to je loše, da to nije lijepi život po reklami od pića najpoznatijeg. Dakle, mi kad smo imali Benjamina i Doru, curicu i dečku, svi su rekli, sad ćete vjerojatno stat, kao super ste ko reklama. Ne? I vaš Pašo, vi ste ono, bili animator mladi, a sad baš Pašo kako lijepa obitelj. Razumijete, problem je to što naše stavove u životu formiraju mediji koji nisu kao ovaj medij, znači mediji koji jednostavno formiraju, drugačije govore o kvaliteti života, o tome kako treba izgledati dijete i tako dalje, a ne onako kako, šta Bog od nas tu želi. I ja uvijek sam se pitao, ima zaista obitelji kojima Bog da bolesno dijete. Da li će nama dati u našoj budućnosti, ja to ne znam. Ali bitno je u tom trenutku prepoznat što Bog od mene tu želi. I da li je to na moju... I uvijek je, svaka teškoća je na izgradnju tebe kao osobe. Ili na uništenje. Dakle, Bog, evo, jučer smo gledali prekrasan film na Laudate Ignaciju Loyolskom, ne? Jako dobar film. Njemu je bilo isto tako, njegova patnja, noga, je bila na njegovo spasenje, a mogao se i ubiti. Dakle, na nama je. Na nama je kako će u tom trenutku teškoće. Zato je jako bitno, ljudi svi misle, ako meni neko ponudi, ne znam, 2 milijuna kuna da ukradem, ja to sigurno neću. Ali sam tu 1000 kuna ukrao. Dakle, bitno je da u malim stvarima naučiš uz Boga živjeti, kontaktirati se s njime, prolaziti. Najgluplje male stvari da bi mogao, kad dođu velika stvar, da bi mogao tada sa njim grčevito se primiti ili mu zahvaliti itd. A ljudi, mi svi mislimo, ja sam vjernik, za velike stvari, ako će meni neko staviti pištolj na glavu i reći hoćeš umri za Boga, ja ću sigurno umrijeti. To su gluposti.
Nećeš, nego u tom trenutku ćeš sigurno... Ja isto sa sebe nisam siguran. Ali sa malim stvarima, sa malim dakle, pokretima u životu sa Bogom, učenjem hodati uz Boga, onda kad se dogodi nekakav veći stvar, nekakav veća teškoća, tad čovjek laganije to prođe. Ne mora znači da je to... Neko će reći, dobro, recimo mi imamo recimo, iskustvo da dosta nas obitelj, naša bliža i općenito, dakle prijatelji, smatruju da je nama lako u životu. Znaš, ono kao vama je to okej. Okay. Kao da mi nemamo 4 djece i 35 kvadrata i ne znam, teški posao i tako dalje. I financije i tako dalje. Dakle, ali jako je bitno kako smo mi od malena, što se kaže, kad smo tek počeli hodati i sada prolazili evo, naš život s Bogom i to je to. Zato je bitno u malim stvarima s Bogom prolaziti, a kad dođu teške trenutci, kao što su porod teški, ja recimo uvijek sam se zamislio kao otac, recimo to će možda očevima biti, možda su se oni s tim borili, šta u trenutku kad sam tamo i moram odlučiti između, ne znam, majke ili djeteta? Šta bi ja sad? I to me svaki porod, evo, 4 poroda, ja se s tog sjetim kad idem tamo u tu salu. I onda... Ne, upravo suprotno. Svaki put. Da, još uprotno suprotno. Ja bih rekao jednako. Šta god to znači. Dobro, ali kažem, znači to su sad neke stvari koje, dobro, to je moja odluka, ti nećeš tako biti svoj. Tako da kažem, ali recimo, ja vjerujem da nikad ne bi izabrao ili jedno i drugo. Jer ako je Bog hoće da oba dvoje umri, će umriti oba dvoje. Dakle, ko sam ja tu da ja sad mogu birati i tako dalje. Dakle, isto će biti teškoća, ja to ne znam. Ali mislim da u tom trenutku bi vjerojatno nekako, ako imam to povjerenje u Boga za sve, onda i za to, onda bi vjerojatno dao u tom teškom trenutku da te nekako dođe spoznaja što tu. Evo. Da, pa ni ne moramo ni znati to unaprijed što bi smo. Znači, kad da. Se nađemo u tom trenutku... Teško je se tako kalkulirati sa takvim... To je kao za abortus. Da. Ma nikad. Ma ja ću ovo, ja ću ono. Moja mama ima takva iskustva, nju stvarno život nije mazio i sa spontanim pobačajima i sa smrću zdravog djeteta koje je liječničkom pogreškom izgubilo život i tako dalje. I nekako vidim kako to iz dana u dan ti dolaze nepredvidive situacije koje ni u filmu nisi mogao zamisliti. Zato je bitno i u danima mira i u danima smirenosti biti s Bogom jedno, a onda kad uđu teški trenuci, onda ćemo znati donijeti dobre odluke. Evo. Hvala vam od srca. Brzo mi je prošlo. Mogli bismo dočekati novu godinu ovdje u studiju Laudato televizije, ali vjerujem da ovo što ste posvjedočili iz svog života, da kako da čovjek neprestano uči, neprestano radi na tom odnosu s Bogom, ali evo, vjerujem da će to biti poticaj, dobar poticaj i našim gledateljima za ulazak u ovu novu 2018. godinu, kada nam je već potreban jedan taj psihološki prilaz. Hvala vam od srca. Hvala vama. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, sad ćemo možda razmisliti u sebi što si zapravo želimo u novoj 2018. godini. I kad kažem da želim obilje Božjeg blagoslova i ovog nebeskog i zemaljskog, onda tu prije svega mislim na to da želim i sebi i vama da budemo uistinu povezani s Bogom, da na njemu gradimo svoj život, jer to su oni temelji koje ne mogu ove životne oluje i životne bure uzdrmati, a onda ove sva ova druga blagostanja dođu sama od sebe, odnosno i na drugačiji način ih i doživljavamo. Neka vam i tako bude. Hvala vam lijepo što ste bili s nama. Vidimo se ponovno za 2 tjedna. Do tada sretna i blagoslovljena nova 2018. godina. Doviđenja.